Evo, dobar dan svima. Evo, ja kao netko tko djeluje u području ljudskih potencijala već dugi niz godina i prije svega kao mlada osoba o kojoj se i radi u ovim izmjenama zakona, moram prije svega naglasiti da je baš taj period u životu mladih ljudi do 30. godine, odnosno 35. ovisno o tome dokad se koristi mjera, kada se s njom krene, da je taj period zapravo ključan za početak karijere jedne mlade osobe u Hrvatskoj. To je ključan period u kojem osoba steče svoje prve neke praktične vještine i zapravo počne stvarati onaj kapital profesionalni koji ga onda dugoročno čini interesantnim i zapošljivim na tržištu rada. Imajući na umu da su mladi radnici ipak nešto manje produktivni i da ipak zahtijevaju veću podršku poslodavaca na početku svoje karijere, ipak su zbog toga nešto podložni ugovorima na određeno, manjoj zapošljivosti i nešto nižim plaćama. No smatramo da je baš ta mjera, ova mjera o kojoj danas govorimo, zapravo uvelike pomagala da mladi budu kompetitivni na tržištu rada i da si osiguraju sigurno radno mjesto i započnu svoju karijeru. Između ostaloga znamo da bez ugovora na neodređeno nema niti kredita, a bez kredita često nema rješavanja stambenog pitanja. Želim naglasiti da danas mladi ne odlazi iz Hrvatske samo zato što nema posla, odlazi zato što nema dobro plaćenog posla. I u isto vrijeme važno je napomenuti da kvalitetni poslodavci se danas već dugo vremena i na razne načine bore kako ostati kompetitivni i ponuditi bolje uvjete, no ključno je istaknuti da i dalje im u tome otežavaju veliki troškovi rada u kontekstu visokih poreza i doprinosa na plaće. U državi koja je dozvolila nekontrolirani porast troškova života, očito se očekuje od poduzetnika da to nadoknade kroz plaće, ali se čini da im država čak i ovdje dodatno ovom, ukidanjem ove mjere otežava. Ključno je isto tako stvari staviti u neku poslovnu perspektivu i upozoriti da se mnogi poduzetnici, pogotovo u malom i srednjem poduzetništvu, možda ne mogu tako lako priuštiti ovaj novi porast troškova rada od 16,5%, što će u praksi značiti ili odustajanje od intenzivnijeg zapošljavanja, pad broja novih radnih mjesta ili generalno jednostavno snižavanje plaća koje poslodavci u okviru svojih budžeta i troškova rada mogu ponuditi. U najboljem slučaju okrenut će se zapošljavanju starijih, iskusnijih radnika iz ranije navedenih razloga, što je i logično. U svakom scenariju na gubitku će ponovo biti mladi radnici koji će se, smatramo, još ranije i jednostavnije okrenuti odlasku u inozemstvo, pogotovo, kao što je kolegica spomenula, u zemlje koje više cijene i olakšavaju rad mladim ljudima. Između ostaloga, zapravo i riskiramo usporavanje razvoja poduzetništva i gospodarstva općenito ovom mjerom, jer mladi čine veliki dio aktivnosti na tržištu rada i tržišta generalno. Kao što je kolegica već spomenula, samo ću kratko citirati prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o tržištu rada kada se radi o proširenju prava na naknadu za nezaposlene, o kojoj se danas i govori. Naime, analiza je pokazala da su osobe mlađe od 30 godina češće izložene kratkotrajnim radnim odnosima, te im je potrebno omogućiti pravo na novčanu naknadu pod povoljnijim uvjetima. Omogućavanjem prava na novčanu naknadu pod povoljnijim uvjetima mladim osobama se olakšava pronalazak adekvatnog dugotrajnog zaposlenja, čime bi se prevenirao povratak ove ciljne skupine u evidenciju nezaposlenih. Stoga s ovim prijedlogom zakona predlaže za osobe mlađe od 30 godina smanjiti uvjet vremena provedenog na radu i to s 9 na 6 mjeseci u posljednja 24 mjeseca za ostvarivanje prava na naknadu. Apsolutno podržavamo mjere koje olakšavaju poziciju mladima koji se među zaposlenima i nađu, no ono što ne razumijemo je kako je moguće da u nacrtima zakona na kojima se radi istovremeno, s jedne strane smatramo da poticajne mjere za zapošljavanje mladih više nisu potrebne pa ih ukidamo, s druge strane da ipak jesu potrebne pa ćemo olakšati mladima boravak na burzi kako bi lakše našlo dugotrajno zaposlenje, kojeg će zbog ove mjere vrlo lako moguće biti i manje sada, zahvaljujući ove mjeri.
Smatramo da je navedeno zapravo pokazatelj nejasnoće postojećeg stanja na tržištu i zapravo nepostojanje jasnog smjera i strategije. Ne smijemo zaboraviti, kao što je kolegica rekla, da je jedna od recentnih demografskih mjera olakšavanje povratka povratnicima i porezno rasterećenje njih, što nam u ovom kontekstu otežavanja pozicije mladih koji trenutno jesu ovdje se čini zapravo još i gore. Finalno, objašnjenje vlade za ukidanje ove mjere je činjenica da će time doprinijeti održivosti zdravstvenog sustava, no ipak zapravo smatramo da je ispravnije reći da će rad i mladi i poduzetnici koji stvaraju nova radna mjesta pomoći krpati nesposobnost trenutne vlasti da upravlja zdravstvenim sustavom. Smatramo da sve navedeno pokazuje da je rad i dalje zadnja rupa na svirali u ovoj državi, a da razumijevanje koncepta demografije je apsolutno promašeno. Smatramo da je osnova bilo kakve demografske politike rad, odnosno sposobnost pojedinca da svojim radom zaradi plaću koja im omogućava kvalitetan život. U trenutnim okolnostima inflacije, stambene politike, tržišta rada, smatramo da su jedine ispravne politike one koje troškovno dodatno rasterećuju rad i stvaraju prostor za razvoj poduzetništva, zapošljavanja i podizanja plaća. Stoga smatramo da ovaj prijedlog vlade je iznimno štetan, te ih pozivamo da razmisle još jednom i povuku svoj prijedlog. Hvala.